Događaj je u okviru Dana planete Zemlje, ali isto tako i u okviru Dana općine Rovišće koji je upravo sutra. Mi ćemo ga obilježavati tokom cijelog tjedna, ali evo ovo je prvi dan i zaista smo ponosni što imamo priliku danas u okviru Dana općine Rovišće doživjeti jedan ovakav događaj. Dalje bih pustio puno važnije ove stvari tehničke našim dragim članovima kluba Radio Amatera i još jednom mi se ovdje zahvaljujem pred svima. Hvala vam lijepo. Ove godine postala ozbiljan član kluba, a do tad sam išla na ARG kampove i vježbala sam radiogoniometriju pošto se time bavim. Bila sam na jednom natjecanju, bila sam prva na Bilogorskom ARG festivalu u Bjelovaru. Ovaj vikend idem i na Istarsku lisicu gdje se nadam pobjedi, ali nisam sigurna baš.